Boravak u hotelu. Boravak u hotelu. Imate li slobodnih soba? Imate li slobodnih soba? Imate li slobodnih soba? Koliko košta noćenje? Koliko košta noćenje? Koliko košta noćenje? Je li doručak uključen? Je li doručak uključen? Je li doručak uključen? Mogu li vidjeti sobu? Mogu li vidjeti sobu? Mogu li vidjeti sobu? Trebam još jedan jastuk. Trebam još jedan jastuk. Trebam još jedan jastuk. Kako se prijaviti na Wi-Fi? Kako se prijaviti na Wi-Fi? Kako se prijaviti na Wi-Fi? Koje su mogućnosti plaćanja? Koje su mogućnosti plaćanja? Koje su mogućnosti plaćanja? Mogu li kasno odjaviti? Mogu li kasno odjaviti? Mogu li kasno odjaviti? Riječnik. Hotel. Soba. Recepcija. Ključ. Jastuk. Doručak. Wi-Fi. Plaćanje. Riječnik. Hotel. Soba. Recepcija. Ključ. Jastuk. Doručak. Wi-Fi. Plaćanje. Imate li slobodnih soba? Imate li slobodnih soba? Imate li slobodnih soba? Koliko košta noćenje? Koliko košta noćenje? Koliko košta noćenje? Je li doručak uključen? Je li doručak uključen? Je li doručak uključen? Mogu li vidjeti sobu? Mogu li vidjeti sobu? Mogu li vidjeti sobu? Trebam još jedan jastuk. Trebam još jedan jastuk.
trebam još jedan jastuk. Kako se prijaviti na Wi-Fi? Kako se prijaviti na Wi-Fi? Kako se prijaviti na Wi-Fi? Koje su mogućnosti plaćanja? Koje su mogućnosti plaćanja? Koje su mogućnosti plaćanja? Mogu li kasno odjaviti? Mogu li kasno odjaviti? Mogu li kasno odjaviti? Riječnik. Hotel. Soba. Recepcija. Ključ. Jastuk. Doručak. Wi-Fi. Plaćanje. Riječnik. Hotel. Soba. Recepcija. Ključ. Jastuk. Doručak. Wi-Fi. Plaćanje. Imate li slobodnih soba? Imate li slobodnih soba? Imate li slobodnih soba? Koliko košta noćenje? Koliko košta noćenje? Koliko košta noćenje? Je li doručak uključen? Je li doručak uključen? Je li doručak uključen? Mogu li vidjeti sobu? Mogu li vidjeti sobu? Mogu li vidjeti sobu? Trebam još jedan jastuk. Trebam još jedan jastuk. Trebam još jedan jastuk. Kako se prijaviti na Wi-Fi? Kako se prijaviti na Wi-Fi? Kako se prijaviti na Wi-Fi? Koje su mogućnosti plaćanja? Koje su mogućnosti plaćanja? Koje su mogućnosti plaćanja? Mogu li kasno odjaviti? Mogu li kasno odjaviti? Mogu li kasno odjaviti? Riječnik. Hotel. Soba. Recepcija. Ključ. Jastuk. Doručak. Wi-Fi. Plaćanje. Riječnik. Hotel. Soba. Recepcija. Ključ. Jastuk. Doručak.
Wi-Fi, plaćanje,